Kulturno-umjetničko društvo Vesna radi na očuvanju tradicije, kao što su to i danas pokazali sjajnom organizacijom, sjajnim koreografijama i sjajnom djecom. Što se tiče rada Kulturno-umjetničkog društva Vesna, on je davno pokazao svoje kvalitete. Ovaj današnji dan je bio izvanredan za ovu malu djecu, za roditelje, za čitav grad. Mislim da ulaganje u omladinu, u djecu, u sport se stostruko isplati. Zato roditelji što više pažnje posvetujte djeci, što više njihovim igrama, što više sa njima budite, inače kasnije se sve to vrati ako niste sa njima. Divan dan, zahvaljujem prije svega Klubu Vesna i našoj djeci koja su darovala svojim sugrađanima ovakvu divnu manifestaciju i divnih sat vremena.